Bože, koliki li je svemir? Sve svijetli, sve se kreće. Kojom li brzinom ta neizmjernost juri i okreće se, a čovjek sve to misli, kuda to vodi? Zašto čovjek ima tijelo kad je on u biti duša? Zašto? Kuda? Kako? Vječne tajne. Najviše me zanima filozofija života. Želim prodrijeti u misteriji života. Dragi moji Hrvati, pozdravljam sve hodočasnike iz Hrvatske, a posebno grupu mladih koji su došli pod vodstvom oca Božidara Nađija, Isusovca, i oca Marijana Tolija, konventualca, u vječni grad na spomen hodočašća koje je vodio u Rim pokojni profesor sluga Boži dr. Ivan Merz. Vi nastojite slijediti stope tog velikog katoličkog laika. Bog postoji. Ja tvrdo vjerujem i u najjačim časovima kušnje i sumnje da je on jedini, vječni, veliki Bog. Vjerujem u gospodina Boga svemogućega. Vjerujem da je on savršen duh u slobodi, volje i veličini. Činjenica je da Bog postoji, da ga osjećam oko sebe, u sebi, tu, ovdje, ondje, svagdje. Kad Bog postoji, već slijedi da nam život ima svrhu. Ako vjerujemo u apsolutno božanstvo, tada nema slučaja. Ljubav prema roditeljima mi svjedoči da ljubav, duša, Bog nije utopija. Da sve ovo postoji, da je čovjek uistinu ideja koja teži svome izvoru. Vama je uzor, profesor Merz. I to je dobro. I vi, kao što je Merz, tražite Isusa preko liturgije da ga možete što bolje upoznati i slijediti. Budite dosljedni, kao što je bio Merz. Primite moj apostolski blagoslov i prenesite ga svim svojima u mojoj dragoj Hrvatskoj. Apsolutno je zadovoljstvo samo u Bogu. Naš duh teži za savršenim, velikim duhom. U molitvi se s njim razgovara i on mu tada čudnovato fino odgovara da čovjek misli te diše zrak visina. Kad se srce zaleti u mistične predjele, osjeća čarobnu žeć koja je to golemija što je bliža izvoru. Bože, koliko te ljubim, koliko ti zahvaljujem što mi sada dušu napunjaš čudnom, punom slašću. Kako se moja duša diže, kako leti k tebi. Htjela bi da nadčovječnom snagom razbije ova prsa i ode gore da se vječno s tobom sjedini. Dragi moji mladi Hrvati, stovatelji sluge Božjega doktora Ivana Merza, kada su ga jednom zapitali zašto ljubi katoličku crkvu i svetog oca, odgovorio je: jer u crkvi vidim jasnu sliku Spasitelja i Boga, a u svetom ocu papi pod prilikama čovjek vidim Boga i gospodina naš svoga. Evo vam primjera. Pozdravite mlade u dragoj mi Hrvatskoj i recite im, neka i oni kao doktor Merz budu uvijek vjerni crkvi i hijerarhiji, neka ljubje Isusa i Mariju.
Najveća stvar koja postoji na svijetu je sveta crkva. Najveća stvar u crkvi je misa, a u misi pretvorba. I kao što je Krist za svog zemnog života bio usmjerio sve svoje misli prema Golgoti, tako zaručnica Kristova, crkva, upire sve svoje poglede prema oltaru. Što se dakle događa na oltaru, to je najveća stvar koja se uopće zbiva na svijetu. Tamo se zbiva socijalno djelo katekzohen, molitva i žrtva koju je za spas cijeloga svijeta prikazao Isus na Kalvariji. Kao doktor Merz, tako i vi, posebno svratite pozornost na euharistijski život koji je nadahnuo mnoge mlade duše. On je svaki dan primao svetu pričest, često je adorirao, često se ispovijedao i imao je posebnu ljubav prema Majci Božjoj. Sveti Oče, kao nadbiskup zagrebački, ponizno vas molim da se udostojite ubrojiti među blažene časnoga slugu Božjega Ivana Merza. Mi, udovoljavajući želji našeg brata, zagrebačkog nadbiskupa Joživa Bozanića, te brojne druge braće u biskupstvu i mnogih vjernika, našom apostolskom vlašću dopuštamo da se sluga Boži Ivan Merz od sada naziva blaženim, da se svake godine na dan njegova rođenja na Zanjevu 10. svibnja može staviti njegov spomen u ime Oca i Sina i Duha Svetoga. Ivan Merz rođen je 16. prosinca 1896. u Banjoj Luci. Otac po zanimanju časnika Austro-Ugarske monarhije, vršio je ondje službu šefa željezničke stanice. Kao jedinca od najranijih dana okruživala ga je velika roditeljska ljubav. Imao je sretno djetinjstvo i mladost. Od roditelja je primio pristojan građanski odgoj, ali bez posebne kršćanske podloge. Svoj dnevnik Blažen Ivan Merz je počeo pisati u svojoj 17. godini na poticaj svoga profesora doktora Ljubomira Marakovića. Važnost dnevnika Blaženog Ivana Merza sastoji se u tome što je on u svome dnevniku opisao cijeli svoj duhovni razvoj. Od početka, od onih mladenačkih dana pa sve do svoga zreloga doba. Tako da mi praktički njega možemo pratiti iz stope u stopu, to jest iz dana u dan, kako se pomalo razvijao, kako je Božja milost u njemu djelovala, kako se on odazivao toj Božjoj milosti i kako je na kraju evo, postao ono što je postao, to jest svet čovjek danas blaženika, jednog dana i svetac. Nakon mature, Ivan polazi u jesen 1914. u Vojnu akademiju u Bečko Novo mjesto. Roditelji su željeli da postane časnik, kao i otac. Međutim, za vojničku službu Ivan nije imao ni volje ni smisla. Izdržao je u akademiji samo 3 mjeseca. Ipak, i to vrijeme mu je koristilo, jer je upoznao svu moralnu bijedu mnogih ljudi. Početkom 1915. Ivan polazi u Beč na studij. Majci za volju upisuje pravo, ali usput pohađa i predavanje iz književnosti. Tamo mu se kulturni horizonti proširuju. Mnogo čita, ide u kazalište, na koncerte, operu. On se oduševljavao u svojoj mladosti jako puno za književnost i za umjetnost. Najprije mu je to bila vrhovna vrijednost, zato je čitao puno, zato je posjećivao i kazališta, opere, skupljao lijepe razglednice.
umjetničke, posjećivao muzeje i ostalo. Uglavnom, umjetnost mu je bila i književnost broj jedan, ona vrhovna vrijednost njegovog života. Međutim, kasnije, pogotovo za vrijeme rata i poslije rata, onda je shvatio da to ne može biti tako, da na prvom mjestu mora biti Bog i vjera, a onda tek ostalo. Jeli? Tako da je on prije rata svoj život definirao kao estetski katolicizam, a kasnije je sva umjetnost došla u službu vjere. I to je on na poseban način doživio preko liturgije. Tako da ima jedan članak koji je napisao pod naslovom Liturgija i umjetnost, gdje pokazuje kako je u liturgiji koncentrirana i usredotočuje se sva umjetnost. Sve umjetnosti surađuju da bi kroz liturgiju dale slavu i čast Bogu. Muči ga problem ljubavi. Uspomena na prvu mladenačku ljubav prema Greti još je uvijek živa. I svaki mladi čovjek u svome razvoju i odrastanju Merc se susreo sa stvarnošću ljudske ljubavi. U svojoj 16. godini doživio je veliku idealnu ljubav prema jednoj djevojci Greti, koja je, nažalost, tragično završila. Ljudsku ljubav i na temelju svoga iskustva analizirao je pod svim vidovima. Imrana je već od srednjoškolskih dana privlačila misao i ideal moralne čistoće i kršćanske kreposti čistoće. I o tome nam je ostavio krasna svjedočanstva i zapis u svome dnevniku. Postupno je shvatio da Bog od njega traži cijelo njegovo srce, pa je, vođen Božjom milošću, učinio zavit do životne čistoće. U ljetu 1915. Ivan polazi u vojsku. Čekajući odlazak, boravi kod roditelja u Banja Luci. U tom periodu čini važan korak u svome duhovnom životu. Za blagdan bezgrešnog začeća Blažene Djevice Marije 8. prosinca 1915. zavjetuje čistoću do ženitbe. Tim se zavjetom svjesno obvezao da se neće ogriješiti o 6. i 9. Božju zapovjed. U veljači 1916. polazi Ivan u vojsku i nakon časničkog tečaja poslan je na talijansku frontu gdje ostaje do konca rata. Gledajući dnevno smrti u oči, izvrgnut stradanjima svake vrste, Ivanov se nazor na svijet produbio. Sumnje i kolebanja iščezavaju u susretu s trpljenjem i smrću. Pod konac rata pisat će Ivan svome ocu ove značajne riječi. Zahvalan sam Bogu što sam sudjelovao u ratu, jer me je rat naučio mnogomu što ne bih nikada inače spoznao. Želim živo da opet postanem slobodan i da uredim svoj život prema onome što sam spoznao da je pravo. Da nije Merc sudjelovao u ratu, sumnjam da bismo imali ovakvog Merca kakvog smo dobili. Jer on je u ratu upravo doživio jedno duboko obraćanje prema Bogu. To imamo dokumentirano kad čitamo njegov ratni dnevnik, koji je možda najzanimljiviji dio cijelog njegovog dnevnika. I tu vidimo kako je on u susretu sa smrću, sa patnjom, sa trpljenjem, čemu je bio izložen svakodnevno, doživljavao prolaznost našega života i shvaćao koje su prave vrijednosti. Po završetku rata, Ivan nastavlja studij u Beču. Studira ono što je odavno želio, književnost, romanistiku i germanistiku. Rat je izvršio svoje pozitivno djelovanje na razvoj Ivanove osobnosti. Ivan je potpuno uvjeren u istinitost vjere i njegova se duša sada sve više i više uspinje prema Božjim visinama. Interesantno je da Vatikanski koncil, drugi Vatikanski koncil, je posvetio svoju pažnju svim onim argumentima koji su za Merca 40 godina prije bili najvažniji. Pitanje crkve, crkve u suvremenom svijetu, pitanje Božje riječi, Svetog pisma, pitanju svetosti crkvenih osoba, pitanju općem pozivu na svetost. Sve su to argumenti za koje je Merc inzistirao da bi bili prisutni svakome javnom katoličkom djelatniku i općenito katoličkoj organiziranoj omladini. I zato Mercova suvremenost je u neku ruku veća danas nego u njegovo doba. Posredstvom Isusovca oca Miroslava Vanina dobiva Ivan stipendiju iz Francuske i s još dvojicom kolega polazi u jesen 1920. godine u Pariz, gdje kroz dvije godine nastavlja studij književnosti na Sorboni i Katoličkom institutu.
Pored studija, Ivan sakuplja građu za svoju disertaciju. U svoje slobodno vrijeme aktivno prati francuski katolički život. Dvogodišnji boravak u Parizu značio je za Ivana jedno veliko kulturno i duhovno obogaćenje. Rado posjećuje kapelu Benediktinki u ulici Messier, duhovni centar Pariza, kamo su dolazili mnogi francuski intelektualci, od kojih su se neki ondje i obratili. Boravka u Parizu, Ivan Merz živio je ovdje, u ovoj kući. Nalazimo se u dvorištu Katoličkog instituta. To je francusko veleučilište koje je polazio također Ivan Merz. On je ovdje studirao francusku književnost. Također je polazio i predavanja iz francuske književnosti, francuskog jezika na sveučilištu Sorbonne. 1996. godine ovdje je osnovana vicepostulatura Blaženog Ivana Merza. Njezin je cilj upoznati francusku javnost sa dijelom i životom Blaženika, a isto tako istražiti još mnogo detalja koji su vezani uz njegov život. Ivan Merz est une personnalité extrêmement importante pour ce qui est des liens spirituels entre la Croatie et la France. Il est un véritable pionnier dans le domaine des recherches sur la liturgie et il a fait des recherches approfondies, notamment à Paris, sur l'importance de la liturgie chez les écrivains français de l'époque moderne et contemporaine. Et il a soutenu sur ce thème une thèse de doctorat à Zagreb chez le célèbre spécialiste de philologie romane Petar Skok, qui fut d'ailleurs son professeur à Banja Luka, sa ville natale. Alors j'ai découvert Ivan Merz dans le journal La Croix, le jour de sa béatification par Jean-Paul II, donc en juin 2002. Et donc j'étais très curieux de découvrir ce bienheureux croate qui s'intéressait donc à la France et en particulier à sa littérature. Ivan Merz je volio Hrvatsku i veliki je bio rodoljub, ali s druge strane bio je jako vezan i za Francusku, što je možda bilo manje za očekivati obzirom na njegovo njemačko i mađarsko podrijetlo. Dakle, mogli bi slobodno reći da je druga domovina Ivana Merza bila Francuska, iako je on naravno puno volio njemačku kulturu. Dakle, ta njegova vezanost za Francusku posebno je oduševila Francuze. Il a apporté quelque chose de la culture croate en France, mais il a eu un rôle colossal pour ce qui est de l'illustration de la culture française en Croatie, comme professeur, mais également comme pionnier de la jeunesse catholique croate. Ivan Merz a beaucoup lu les écrivains français lorsqu'il était à Paris, à l'Institut catholique, à la Sorbonne. Et je pense que ce qu'on a pu dire dans les différentes rencontres qui ont eu lieu au moment de la publication de la thèse, c'est que Ivan Merz se trouve à un moment de l'histoire de la littérature très, très intéressant, où on s'inspire beaucoup de l'histoire littéraire, mais aussi d'autres outils d'analyse. Par exemple, Ivan Merz commence à manier des concepts comme celui de l'inconscient chez certains auteurs, à une époque où le fait n'était pas très répandu. Donc de ce point de vue-là, c'est très intéressant d'un point de vue littéraire et d'un point de vue religieux. Comme je le disais, ça met en valeur la contribution que les laïcs peuvent apporter aussi à la vie de l'Église. Ivan Merz était lui-même un laïc, les écrivains qu'il met en valeur sont laïcs, et il montre comment ils peuvent participer
j'allais dire, à la promotion, en quelque sorte, du christianisme. Mon troisième fils, mon deuxième garçon, porte le nom d'Ivan dans ses prénoms officiels à la mairie. Voilà, parce que c'était au moment, sa naissance intervenait au moment où dans la famille on découvrait donc le bienheureux croate. D'ailleurs, nous sommes allés à Zagreb avec Jean, prier, se recueillir sur le tombeau d'Ivan de Merz. Za Ivanov intenzivni religiozni život u Parizu doznali su i roditelji, koji s time nisu bili zadovoljni. Majka želi da joj sin živi kao i drugi, a Ivan joj u pismima obrazlaže i opravdava svoje stavove, da pače želi roditelje potaknuti na dublji vjerski život. U jednom pismu svojoj majci navodi onu čuvenu rečenicu koja odaje njegov životni put. Znadeš da me je život na sveučilištu u Beču, onda rat, studij, napokon Lurd, potpuno uvjerio o istinitosti katoličke vjere i da se zato moj cijeli život kreće oko Krista gospodina. Početkom 20. stoljeća započinje krčki biskup Antun Mahnić veliko gibanje među katoličkom mladeži koje je nazvano katolički pokret. Cilj pokreta bio je suprotstaviti se liberalizmu koji je sve više nadirao u naše krajeve iz europskih zemalja i potiskivao vjeru i njezine vrijednosti iz javnog života. Ivan Merz je još za vrijeme studija u Beču i Parizu pristupio pokretu. Po dolasku u Zagreb, Ivan se odmah aktivno uključuje u rad katoličkog pokreta i biva još iste jeseni 1922. godine izabran za predsjednika već postojećeg Hrvatskog katoličkog omladinskog saveza, koji se za godinu dana ujedinio s Orlovskim pokretom u Hrvatski Orlovski savez. Osim što je sam živio dubokim euharistijskim životom, on je promicao euharistijsku ideju kod mladeži. To je već vidno iz one lozinke koju on dao mladima kada je došao iz Pariza i organizaciji katoličkih orlova u Hrvatskom orlovskom savezu. Odmah na početku, pri osnivanju, je dao lozinku žrtva euharistije apostolat. Tako da je, evo već u toj lozinci sadržan na neki način njegov program duhovnog života koji je najprije on sam provodio, a onda što je drugima ponudio i druge zato oduševljavao. S druge pak strane je vrlo često naglašavao koliko je važno ići često na svetu pričest. Tako da je u pravila Orlovske organizacije unio taj propis da mladi trebaju jedan puta mjesečno ići na svetu ispovijed, svetu pričest, jer je to onaj temeljni izvor gdje mladi čovjek može dobiti svoje duhovne poticaje za svoj pravi kršćanski život. Mladež s kojom je Ivan svakodnevno dolazio u kontakt nije u njemu gledala samo svoga apostola i idejnog vođu. Za svakoga je on bio pravi, iskreni prijatelj koji je bio spreman sve učiniti da mladog čovjeka usmjeri na pravi put. Bilo da je trebalo dati savjet ili materijalnu pomoć, bilo da se radilo o pronalaženju namještenja, davanju instrukcija ili čak ustupanju vlastitoga kreveta, dok bi se on zadovoljio spavanjem na podu. Hrvatski Orlovski savez, kao i druge organizacije, bio je žrtva 6. januarske diktature. Biološki Merz nije bio Hrvat. Dakle, njegov otac je bio Njemac iz Češke, iz Plzena, ali već je njegov otac imao nešto slavenske krvi, jer je očeva majka bila Čehinja, Ljudmila se zvala. A Merčeva majka je bila Židovka iz Mađarske, iz Velike Kaniše. Poznato je također da je njegov materinji jezik, prvi jezik koji je govorio, je bio njemački. Ali kako je išao u hrvatsku školu, tako je hrvatski jezik sve više asimilirao i onda vidimo evo jednu činjenicu da je on svoj dnevnik pisao na hrvatskom jeziku. Dakle, ne na njemačkom, kako je govorio sa roditeljima, inače nego na hrvatskom. To ima jedna cijela evolucija kako je on sve više prihvaćao Volim hrvatski narod, kad je pisao tamo još iz Vojne akademije u Beču, to mi je najmiliji narod. Recimo u Beču još kad je bio student, onda je stao na čelo jedne povorke koja je protestirala protiv nepravdi i kaže mi Hrvati smo stari narod sa dugom prošlošću i onda je okrenuo onu jugoslavensku zastavu naopako da bude Hrvatska i ponio je li. Običavam vam reći da je on dvostruki Hrvat, ne samo po opredjeljenju, po osjećaju, nego najviše po onome što je on učinio i značio i što jest i što će u buduće značiti
jedna svjetla točka, jedan svetac koji ima toliko toga za reći našem vremenu. Godinu dana poslije Ivanove smrti, 1929. godine, tadašnja beogradska vlada ga je zabranila. Tisuće mladih orlova i orlica prešle su 1930. godine u novo osnovanu organizaciju koja je uzela ime po euharistijskim križarima iz Francuske. Iz mnoštva podataka koje nalazimo u Ivanovim spisima, mogli bismo sastaviti cijelu jednu pedagogiju koju je Ivan slijedio u svome radu s omladinom. Nadnaravne, eshatološke vrijednosti jesu na prvom mjestu u Ivanovu radu. Sve je usmjereno prema spasenju duša, prema vječnom dobru, prema posljednjem cilju čovjeka koji mu je Bog odredio. Za njega utemeljeno kažu oni koji jako dobro poznaju sve ono što je on promišljao, što je činio, što je govorio, što je pisao, da se može komotno uvrstiti među najveće kršćanske vjernike, laike iz prva tri desetljeća 20. stoljeća. Za njega je tekao jedan drugi veliki čovjek crkve u hrvatskom narodu, nezaboravni zagrebački nadbiskup kardinal Franjo Kuharić, da je Ivan Merz čudo Božje milosti. On je bio važan za ono vrijeme kad se zapravo, možemo reći, na osobit način naglašavalo to organiziranje katoličke akcije. Dakle, on je bio jedan od nosilaca te ideje da se organiziraju vjernici, ali u katoličkoj akciji, to znači u katoličkom djelovanju, u vjerničkom djelovanju. I da se mladi u to uključuje, da se mladi za to gaju. To je onda trajna poruka. Nalazimo se u Stenjevcu, pred župnom crkvom Uznesenja Blažene Djevice Marije. Na ovome mjestu se dogodio jedan važan događaj u životu blaženoga Ivana Merza. Naime, 21. studenog 1926. godine su starokatolici željeli okupirati i silom ući u ovu crkvu da bi imali svoje bogoslužje, što je bilo protiv svih propisa i crkvenih i civilnih. Blaženi Ivan Merz je za to doznao nekoliko dana prije i on je organizirao 30 mladića, članova Orlovske katoličke organizacije, koji su zajedno s njime ujutro te nedjelje, 21. studenog, došli ovamo i okružili crkvu i stražarili. A Blaženi Ivan Merz je stao točno ovdje, pred vrata, i sad su čekali jer su starokatolici tamo negdje za 9 sati već počeli dolaziti i bili su iznenađeni kad su vidjeli ovakvu stražu pred vratima i naravno da su onda počeli negodovati. Počeli su vrijeđati, došlo je do svađa, do tih uvreda verbalnih. Po Ivanu Merzu su čak i pljuvali, neke mladiće su čak i fizički napali, a Blaženi Ivan Merz je rekao: samo preko naših mrtvih tijela vi ćete ući u ovu našu katoličku crkvu. I kada su oni vidjeli takvu odlučnost kako Ivana Merza, tako i ovih drugih mladića, onda su ustuknuli i povukli se i odustali su od svoga plana. Drugim riječima, ono što je posebno važno naglasiti, dakle, na ovom mjestu Blaženi Ivan Merz je bio spreman podnijeti mučeničku smrt za obranu katoličke crkve. Župnik Veličasni Mokrović, kojega sam ja osobno poznavao, pitao je Ivana Merza kako bi se moglo najbolje dati Bogu zadovoljština za ovo obeščašćenje, odnosno pokušaj oskrnuća ove crkve. Onda je Blaženi Merz predložio da se iduće nedjelje organizira cjelodnevno klanjanje pred Presvetim sakramentom. I župnik je to prihvatio i cijela župa i vjernici, tako da je sljedeće nedjelje, 28. bilo upriličeno ovdje cijeli dan klanjanje, a sam Blaženi Merz je ponovno došao te sljedeće nedjelje, 28. studenog 1926. i nekoliko sati je proboravio u ovoj crkvi u klanjanju pred Presvetim sakramentom kao svoj doprinos zadovoljštine Bogu za ono što se prije toga događalo. I zato je ovo mjesto za blaženog Ivana Merza, ali i za sve njegove štovatelje i općenito
za crkvu, pogotovo za ovu župu, na neki način sveto mjesto, jer je bilo i jest posvećeno njegovom spremnošću da ovdje prolije svoju krv i dade svoj život za obranu katoličke crkve i naših katoličkih svetinja. U svome odgojnom radu s mladima, napose zadnjih godina, Ivan je veliku pozornost posvećivao moralnim problemima. Proučavao je sve ono što su crkveno učiteljstvo, papa i biskupi po svijetu o tome pisali i naučavali. Posebna mu je briga bila da kod mladih stvori ispravne pojmove i shvaćanje ljubavi, braka, čistoće, seksualnosti. Napisao je o tome i posebnu brošuru Ti i ona, namijenjenu zrelijoj muškoj omladini. Inače, on je svake godine, kao što smo rekli, obavljao duhovne vježbe i u tim duhovnim vježbama donosio različite odluke za usavršavanje svoga života i uspon prema svetosti i kršćanskoj savršenosti. Iz tih duhovnih vježbi, odnosno iz mnogih tih duhovnih vježbi, su nam se sačuvale te odluke, tako da možemo prema tim odlukama vidjeti kako je on odlučno težio i nastojao da ostvari ideal kršćanske svetosti. Prve poznate odluke su bile u Parizu i istog vremena imamo njegov autograf, dakle dokumenat gdje je on to zapisao i onda sve do zadnjih duhovnih vježbi koje je obavio 27. godine i iz tih duhovnih vježbi odluke je ponio sa sobom u bolnicu zajedno sa svojim misalom na operaciju, tako da nakon koje je umro. Međutim, tu se vidjelo kako je želio, evo, do konca svoga života biti vjeran svojim odlukama u smislu usavršavanja svoga života, svoje nutrine i uspona prema svetosti. Svoje iskustvo i doživljaj Isusa Krista Merc nije zadržao samo za sebe u svojoj nutrini. Vjeru nije proživljavao samo na individualan način. Želio je da i drugi upoznaju Isusa Krista i spasensku ljepotu katoličke vjere. Nakon završenih studija u Parizu, Merc dolazi u Zagreb i dobiva namještenje kao profesor na nadbiskupskoj klasičnoj gimnaziji. No svoje slobodno vrijeme Ivan sve posvećuje radu u katoličkim organizacijama za mladež. Ja sam došao na nadbiskupsku gimnaziju u prvi razred 1924. A Merc je bio već jako dobro oglašena ličnost. Predavao nam je francuski jezik. Bilo je poznato da je blaga čude, da je silno pobožan, bio skroman dojam je davao, ali veoma privlačiv. Svakako da je bio velika ličnost. Za vrijeme drugog Vatikanskog sabora, zajedno su evo, bili na saboru tada još kardinal Wojtyla i kardinal Šefer. I onda je u tim susretim razgovorima, prijateljevanju, kardinal Šefer vrlo često govorio kardinalu Wojtyli o Ivanu Mercu. A to znademo iz toga što iz raznih drugih susreta kasnije kada je postao papa, i kada je došla riječ o Ivanu Mercu, onda bi on znao reći to ne jedan puta. A da, da, meni je kardinal Šeper još za vrijeme drugog Vatikanskog sabora govorio o Ivanu Mercu. A onda kasnije, kada je evo, postao papa i kad su naši mladi počeli dolaziti u Rim, ono, kad su bilo na velika hodočašća, onda je bilo nekako sasvim logično i normalno da našega čovjeka njima im postavi za uzor i posvijesti kako blago imamo u njemu. I papa je isto apsolutno bio uvjeren u njegovu veličinu, njegovu svetost i zato je pokazivao na toliko načina naklonost prema njemu, o njemu govorio i na koncu došao već stari bolestan, ali došao u Banja Luku i proglasio ga blaženim. Sluga Boži Ivan Merc od sada naziva blaženim. Koliko mladih svetaca i svetica u velikom krilu crkve, ali ovdje u Hrvatskoj via upravino misli na blaženoga Ivana Merca. Papa nikada ne radi nešto kad radi službeno za cijelu crkvu slučajno. I da je on našega blaženika Ivana Merca uvrstio među istinske velikane.
šire povijesti crkve kad je u pitanju Euharistija i njezino mjesto u životu crkve i svakog pojedinca. To je sigurno utemeljeno na, koliko ja znam, na jako dobrom poznavanju pape Benedikta XVI. Zato što ga je imao priliku upoznati. Upoznati u smislu pročitati onaj veliki dokumenat koji je bio pripremljen za beatifikaciju u procesu, jeli, pripreme beatifikacije, to je takozvana pozicija. Tada je Benedikt XVI još bio kardinal i pročelnik kongregacije za kauze svetaca i bio je član te komisije za odobrenje novih blaženika. Tako da je on pročitao tu cijelu poziciju koju je inače napisao monsignor Veraja, a ona ima oko 1000 stranica. I onda se on oduševio za Merca i onda mu je Merc postao vrlo blizi, simpatičan i zato ga je uvrstio u onaj svoj dokumenat Sacramentum Caritatis, to je dokumenat o Euharistiji koji je izdan 2007. godine i gdje Papa Benedikt XVI. Pri kraju toga dokumenta u broju 94. navodi velike svece kao uzore štovanja Euharistije. Počinje tamo sa svetim Benediktom, svetim Augustinom, sveti Toma Akvinski, Katarina Sijenska i sve one velike sveci o kojima smo običavali čuti i slušati. I na kraju toga popisa, evo, i jedan Hrvat, čak još nije proglašen svetim, još je blaženik. Papa ga pridružuje u tom velikom izabranom društvu od njih 18 izabranih, kroz povijest, jeli, svakog stoljeća po prilici po jedan, i jednog Hrvata. Dakle, to je veliko priznanje svetosti našeg blaženika, a ujedno i priznanje nama Hrvatima da imamo jednog velikog svetog čovjeka s kojim se možemo ponositi pred vanjskim svijetom i predstaviti ga kao uzor, a s druge strane i poticaj svima nama da se potrudimo upoznati i njega i najvažnije ono, onu poruku koju nam Bog preko njega poručuje. Sigurno Euharistija kod Ivana zauzima centralno mjesto. Poznata je njegova vrlo snažna rečenica: moramo našem hrvatskom narodu moći dati i uspjeti dati Euharistiju i papu. I baš zato vjerujem da je papa, znajući tu ljubav Ivanovu prema Euharistiji, svakako njega stavio kao uzor svima nama kad je u pitanju i čašćenje i korist i naš odnos, općeniti odnos prema srcu cjelokupnog djelovanja i cjelokupnog života, evo, crkve Kristove. Ivan nije samo dijelio lijepe savjete o trpljenju, nego je i sam posjedovao duboki, izgrađeni kršćanski stav prema križu, koji je došao do izražaja napose u njegovoj posljednjoj bolesti. Ivan se tužio na slabi vid još od djetinjstva. K tomu se kasnije pridružila i zubobolja. Bolest ga je stalno pratila i često sputavala njegov polet za studij i rad. Zadnju je godinu života ozbiljno pobolijevao. Dobio je akutnu upalu čeljusne šupljine i morao je poći na operaciju. Prije operacije posjetio je svoga duhovnog vođu, oca Vrbaneka. Ivan je jasno predosjećao da će uskoro umrijeti i da Bog traži od njega žrtvu života za dobro mladeži s kojom je radio. Ispovjednik ga je u tome samo ohrabrio i utješio koliko je mogao. Sjećajući se riječi iz Evanđelja o pšeničnom zrnu koje mora pasti u zemlju da donese ploda, Ivan se oprostio od svoga ispovjednika riječima: da, o tom sam već davno uvjeren, treba žrtvovati, ja sam gotov. I stvarno, Ivan je duševno bio potpuno spreman poći pred lice Božje. Dan uoči odlaska na kliniku, sredio je sve svoje stvari i sastavio svoju oporuku. Radi se u stvari o tekstu za nadgrobni natpis koji je napisao latinskim jezikom, a pronađen je u ladici njegova pisačeg stola nakon smrti. U hrvatskom prijevodu oporuka glasi: umro u miru katoličke vjere. Život mi je bio Krist, a smrt dobitak. Očekujem milosrđe Gospodinovo i nepodijeljeno potpuno vječno posjedovanje presvetog srca Isusova. Ivan Merz, blažen u pokoju i miru. Duša će moja postići cilj za koji je stvorena. U Gospodinu
Bogu. Iz ovoga teksta vidi se kako Ivan ide u susret smrti, u susret vječnosti, mirne savjesti, bez straha i neizvjesnosti, siguran da će konačno postići vječnu ljubav koju je posvetio sav svoj mladi život. To je svečani finale jednog divnog života, posljednje svjedočanstvo i ispovijest njegove iskrene vjere koja mu je bila životno zvanje koje je Ivan savjesno ispunio. Ivan je operiran 26. travnja na klinici za uho, nos i grlo u Draškovićevoj ulici u Zagrebu. Danas je u toj zgradi smještena osnovna škola koja od 1994. godine nosi ime dr. Ivan Merz. Operacija, nažalost, nije uspjela. Ivan je dobio meningitis od kojega je polagano umirao. U nedjelju 6. svibnja njegov ispovjednik, otac Vrbanek, podijelio mu je bolesničko pomazanje. Ivan je bio pri svijesti, ali više nije mogao govoriti. Nakon obreda ispovjednik, pogađajući njegove misli, podsjetio ga je na posljednji razgovor o žrtvi života. Zar ne? Vi žrtvujete svoj život za hrvatsko orlovstvo. Ivan je vedro pogledao, njegove velike oči su zasjele i kako nije mogao više govoriti, samo je dao potvrdni znak glavom. 9. svibnja Ivan je primio telegram iz Rima koji mu Sveti Otac šalje svoj blagoslov. Tako je Ivan, koji je za života toliko ljubio i štovao Kristova namjesnika, dobio tu rijetku utjehu u posljednjim časovima. Bio je još pri svijesti kad su mu to priopćili. Vijest da je Ivan otišao u vječni život munjevitom se brzinom proširila po Zagrebu, a onda i cijelom Hrvatskom. Još istog prije podneva, nakon Ivanova preminuća, zvono Zagrebačke katedrale navijestilo je njegovu smrt. Bio je učinjen izuzetak, jer zvono obično zvoni kad umre biskup ili kanonik. Iz toga se vidi koliko je crkva već onda cijenila Ivana i njegov rad. Cijeli katolički Zagreb okupio se u nedjelju 13. svibnja na Mirogoju. K njima su se pridružili i mnogi delegati iz raznih katoličkih organizacija iz hrvatskih krajeva. Računa se da je pogrebu prisustvovalo oko 5000 ljudi. Sprovod je vodio biskup dr. Premuš. Po broju i ugledu osoba bio je to sprovod kakvoga Zagreb nije pamtio od smrti biskupa Langa. S velikom vanjskom svečanošću, uz brojne govore, glazbu i pjevanje, Ivanovo je tijelo otpraćeno na vječni počinak. Sahranjen je na Mirogoju. Tijelo mu je 1977. godine prenešeno u Baziliku Srca Isusova u Zagrebu, u koju je redovito dolazio za svoga života. Da li imamo čudo kod Merza? Imamo. I to jedno čudo koje se dogodilo, čudesno ozdravljenje koje se dogodilo još 1930. godine. Mlada djevojka Anica Ercegović, koja je bila teško bolesna od tuberkuloze pluća, već je bacala krv, imala je otvorene kaverne. Bila je također bolesna na srce, na živce, upalu zglobova imala. Liječila se 6 godina i na koncu su ju doktori poslali kući jer joj nisu više mogli pomoći, drugim riječima, da kod kuće umre. Međutim, ona je smogla toliko snage da je pošla u Zagreb i došla je Ivanu Mercu na grob, a tih dana je još bacala krv od teškog kašlja i od tuberkuloze. I došla je Mercu na grob i ona, kao se iz dubine duše molila, iz sveg srca, da joj, evo, Ivan pomogne. I dogodilo se čudo. Vratila se kući potpuno zdrava. I od tada kada je ozdravila do praktički svoje starosti, više nikad nije išla doktoru. Poživjela je još 55 godina. Poštovanje za osobu i djelo Ivana Merza svakim danom sve je veće. Evo tu smo pred prvom župom blaženoga Ivana Merza u Zagrebačkoj nadbiskupiji. Ali prva župa uopće na svijetu i u Hrvatskoj, koja je utemeljena i posvećena blaženom Ivanu Mercu, nalazi se u Slatini, u Požeškoj biskupiji. I utemeljena je, zahvaljujući nastojanju biskupa Škorčevića, upravo na sam dan beatifikacije blaženoga Merza. To je bilo 22. lipnja 2003. godine. Navečer potpisao je dekret o utemeljenju župe. Nalazimo se ovdje u Španskom Oranice, to je jedna nova
nova sredina, novo naselje koje je nastalo prije 5-6 godina, a prije 2 godine se formirala ovdje i župa zbog potrebe tog stanovništva koje ovdje živi. 2011. 10. veljače na blagdan blaženog Stepinca proglašena je, uzoriti kardinal Josip Bozanić je proglasio župu i ovdje je to prenio vjernicima 13. veljače 2011. Ovdje se upravo nalazimo pred jednim pastoralnim centrom gdje svakodnevno obdržavamo i služimo narodu kroz različite pastoralne aktivnosti, a ovdje preko nas je osnovna škola i cijelo naselje gdje imamo i druge onda djelatnosti od euharistije, od susrete s ljudima i tako. Ovo naselje zahtijeva da bi se izgradilo i taj hram Božji, jer zbog veličine vjernika i broja vjernika potrebno je da bude i jedan sakralni objekt. Ono što je želja i svećenika i nadbiskupije i svih vjernika da ovdje napravimo jedno reprezentativno crkvu koja bi čak bila i svetište gdje bi se i posmrtni ostaci od našeg blaženog Ivana Merca smjestili na hvalu i čast svim vjernicima. Pa evo, ja vjerujem da će i u narednih koju godinu da će se onda i ovdje izgraditi jedno sakralno zdanje, sakralni dom koji će evo zadovoljiti i sve potrebe ovog naselja. Osim tih dviju župa, mi imamo nekoliko kapelica posvećenih blaženom Mercu, imamo u Varaždinskoj biskupiji jednu, imamo čak u Italiji, u Dolomitima, na onome mjestu gdje je blaženi Merc bio za vrijeme rata, pa su Italijani evo iz poštovanja prema njemu kao blaženiku lijepo mu sagradili onda jednu lijepu kapelicu u planinama. Onda imamo u Rimu dom koji nosi ime blaženog Ivana Merca i kapelica unutar koja je posvećena našem blaženiku. Imamo mnogo vitraja po crkvama i bista i kipova. Među najljepše spadaju i radovi legendarnog hrvatskog generala Ante Gotovine, koje je naslikao u ćeliji Haškoga zatvora. Potom imamo nekoliko škola. Htio bih ovdje izdvojiti najprije školu, osnovnu školu ovdje u Zagrebu, i to koja se nalazi u zgradi, koja je nekad bila bolnica i u kojoj je blaženi Ivan Merc proveo 2 posljednja tjedna svoga života i gdje je i umro. I to je danas obilježeno u školi i ta škola od 1993. godine nosi naziv po Ivanu Mercu. Potom imamo gimnaziju u Banja Luci, katoličku gimnaziju koja nosi ime po blaženom Mercu. Potom imamo mnoge udruge. Imamo humanitarnu udrugu u Solinu koja prikuplja darove, priloge za školovanje djece i mladeži koji su slabijeg imovinskog stanja. Zatim imamo nekoliko sportskih udruga koje nose ime po našem blaženiku. Ovdje u Zagrebu imamo tenis klub Blaženi Ivan Merec, imamo odbojkašku ligu koja nosi isto po njemu ime. U Kaštelima, u Splitu imamo jednu veliku udrugu Ivana Merca za mladež. I sad bi smo mogli još mnogo toga nabrati, ali to je bilo ono glavno. Htio bih samo posebno još istaknuti da je štovanje blaženog Ivana Merca posebno živo i razvija se na Filipinima. Tako da smo ondje morali ustanoviti čak vicepostulaturu i imenovati vicepostulatora koji koordinira to štovanje i širenje njegovog štovanja na Filipinima. A u Francuskoj da ne govorimo, jeli, i tamo imamo posebno u Kanu teološki centar koji je na poseban način zauzet u širenju štovanja blaženog Ivana i čiji je direktor se zauzeo da je objavljena disertacija blaženog Merca na francuskom u Parizu. Štovanje blaženog Ivana Merca proširilo se i do krajnjih granica Rusije. Zahvaljujući tamošnjem velikom štovatelju blaženog Ivana, svećeniku Ivanu Floresu, koji je porijeklom iz Argentine i župnik katoličke župe u dalekom gradu Habarovsku na krajnjem istoku Rusije, blizu Vladivostoka, tamošnji vjernici upoznali su našega blaženog Ivana Merca i počeli su ga štovati. Dapače, zalaganjem velečasnog Floresa, blaženi Ivan Merc je proglašen zaštitnikom mladeži tamošnje župe. U tome mu pomaže i jedan mladi Hrvat, inženjer Ante Stojan,
koji je ondje našao zaposlenje i aktivan je član te župske zajednice. Kada je Ivan Merz umro, njegovi veliki prijatelji i štovatelji iz Vinkovaca, među ostalim brojnim drugim koji su počastili njegov grob, donijeli su na njegov grob vijenac sa vrpcom na kojoj je bio ovaj natpis: Hvala ti, Orle Kristov, što si nam pokazao put k suncu. U tome natpisu je možda najbolje izraženo što je blaženi Ivan Merz značio za tadašnju mladež, a što znači i za nas danas. To jest onaj koji pokazuje put k Isusu Kristu, suncu našega života. Upravo potaknuti tim natpisom i tom rečenicom, organizirali smo posljednjih godina ovdje u Zagrebu, i to svake godine, jedan projekt natjecateljski za učenike osnovnih škola pod nazivom Put k suncu. Svijet je prepoznao ono što su Hrvati znali još za života Ivana Merza. Poseban čovjek, znak vremena. Ben, je voudrais remercier les catholiques croient de nous avoir donné à l'église universelle ce bienheureux et plus particulièrement donc aux chrétiens français qui permettent grâce à lui de encore une fois de redécouvrir leur culture à travers un angle auquel ils ne sont pas habitués, parce que en fait fondamentalement Ivan Merz nous fait comprendre qu'une nation c'est une culture. Ce n'est ni exclusivement l'Église, ni exclusivement l'État, mais une culture portée par une société dont Ivan Merz démontre très bien qu'elle est portée par le christianisme et par les grandes prières de l'Église catholique. Mi možemo samo biti Bogu zahvalni, dakako i zdravo ponosni što je takav čovjek nikao među nama, što je ostavio trag posebno u hrvatskom narodu, ovdje u Hrvatskoj, odnosno i u Bosni i Hercegovini, ali on je univerzalan čovjek, katolik, vjernik i evo, sretno spaja barem 5, odnosno 6 naroda i država od Francuske, Njemačke, Austrije, Češke, Mađarske, Hrvatske i Bosne. Ivan nije patio od kompleksa manje vrijednosti što je živio jednom malom narodu, iako je mogao živjeti po svome porijeku i u velikim narodima, ali on je želio biti istinski apostol tamo gdje ga je Božja providnost posijala, posadila. I on je to ostvario, tako i mi imamo isto tako prigodu gdje nas je Božja providnost posadi da budemo vjerodostojni i kao njegova stvorenja, bogolika stvorenja, a osobito kao njegova posljednjena djeca, kao članovi njegove crkve, otkupljenoga njegovog naroda. Ovdje vidimo sliku blaženog Merza, to je službena slika koju je naslikao Ante Mamuša, akademski slikar iz Travnika, i to je upravo službena slika za beatifikaciju bila napravljena. I na toj slici je umjetnik uspio izraziti onih 5 poruka, temeljnih poruka, koje možemo iščitati u životu našeg blaženika. Evo pogledajmo, najprije vidimo jednog mladog čovjeka u civilu sa kravatom pod vratom. Dakle, Merz je bio laik, živio je u svijetu, imao svjetovno zanimanje i postao svetac. Povezao svjetovnost i svetost i pokazao da je moguće živjeti u svijetu i ostvariti svetost života, odnosno kršćansku savršenost. Evo, to je prva poruka. Druga poruka, vidimo knjigu. Blaženi Merz drži knjigu u rukama, to je simbol učenosti, pismenosti. On ne samo da je bio doktor u struci, nego je bio, ono što bi se reklo, vrhunski intelektualac. On je znao, to jest učio, naučio i služio se čak sa 10 jezika. Gotovo nevjerojatno u tako mladoj dobi, jel? I uz to je puno toga napisao, ostavio nam je veliku pisanu baštinu, nekih preko 4000 stranica. Sad smo to počeli objavljivati kao njegova sabrana djela, već su izašla 3 sveska. Merz je povezao znanost, vjeru i kulturu. Treća poruka, vidimo s desne strane crkve, Banja Luka, katedrala Zagrebačka, Rim. Želio je umjetnik istaknuti tu Ivanovu veliku povezanost sa crkvom. Četvrta poruka, vidimo simbol Duha Svetoga pokraj njegove glave. Umjetnik je želio i to istaknuti. S jedne strane, utjecaj Božje milosti, poticaj Duha Svetoga kojima je on bio otvoren, Božja milost koja ga je iznutra preporađala, a s druge strane učinila ga svjedokom, Kristov svjedok. I onda ova peta poruka
ono što smo već bili rekli, njegov euharistijski život. Njegov duhovnik je vrlo zgodno to zapisao, Pater Verban, neki osjet u svojoj biografiji. O njemu veli ovako, živio je Isusov život s crkvom. Tako da je to prepoznao, kao što smo i rekli, Papa Benedikt XVI istaknuo ga kao uzor štovanja Euharistije. Evo, to je tih pet poruka koje su aktualne za sva vremena, za uvijek i za svakog vjernika kršćanina.